Međunarodna katolička laička organizacija Marijina Legija osnovana je 7. rujna 1921. na poticaj irskog laika Franka Duffa u Dublinu. Potaknuta raspravom svetoga Ljudevita Marije Montforskog o pravoj pobožnosti prema presvetoj djevici Mariji, Duff se odlučio osnovati takav pokret unutar crkve kako bi širio vjeru i posebice pobožnost prema Majci Božjoj. Za svoj rad dobio i papino priznanje, pa ga je papa Pavao VI pozvao da bude promatrač na drugom Vatikanskom koncilu. Marijina legija ime je preuzela od starorimske vojne postrojbe. Za razliku od nje, oružje Marijine legije su molitva, žrtva i apostolski rad. Legionari djeluju unutar župnih zajednica. Župna skupina vjernika koju predvodi župnik naziva se prezidij. Više prezidija organizira se prema dekanatskoj ili državnoj razini. Vrhovno je vodstvo Marijine legije, koncili u Dublinu. Legionari djeluju prema svojem priručniku koji im daje praktične upute za apostolat. Članovi mogu biti radni i molitveni. Radni se sastaju tjedno. Svaki dan mole molitvu veliča, a najmanje 2 sata na tjedan obavljaju apostolski rad na dobro župljana i potrebitih. U Hrvatskoj Marijina legija djeluje od 1960. U svijetu ima više od 12 milijuna radnih i molitvenih članova u 2000 biskupija, čime je najveća apostolska organizacija laika katoličke crkve. Najviše je članova u Južnoj Koreji, Filipinima, Brazilu, Argentini i Kongu.